Predsjednik općinskog odbora HDZ-a Ravna Gora održao je konferenciju kako bi ukazao na određene nepravilnosti glede izgradnje sportsko-poslovnog centra Goranka. Trenutna vlast u općini Ravna Gora krenula je s izgradnjom spomenutog centra 18. lipnja 2007. godine, a na sjednici 22. svibnja iste godine odlučeno je s kojim će iznosom biti izvedena izgradnja. Odlučeno je da iznos investicije bude 12 milijuna 23 582 kune. No sveukupni troškovi izgradnje sportsko-poslovnog centra po završetku radova i otvorenja samog centra 25. listopada ove godine, troškovi se čini da su porasli za gotovo 2 milijuna kuna. Naime, za izgradnju centra potrošeno je 13 milijuna 955 551 kuna, dok je za domjenak na dan otvorenja izdvojeno 70 tisuća kuna. Smatram da je potrebno analizirati gradnju jednog kapitalnog objekta u Ravnoj Gori. Šta je, aktualna vlast još tijekom proteklih izbora u svom predizbornom programu rekla i najavila da će izgraditi taj kapitalni objekt. Janeš dodaje kako će zbog ove izgradnje općina Ravna Gora morati godišnje otplaćivati 1 148 774 kune. Jedino što smatraju dobrim potezom vezano za izgradnju je kuglana, dok su svi ostali prostori unutar objekta potpuno nepotrebni iz razloga što većina već postoji. Te kako bi bilo pametnije da je sadašnja vlast pomalo ulagala sredstva u izgradnju poslovno-industrijske zone na jednoj ili više lokacija, jer bi do sada stanovnici općine imali podosta novih radnih mjesta.